Roman se zove Izgubljena u ormaru, nastao je u potrazi za suvremenim temama koje ja obrađujem i u razgovoru sa mladima. Činilo mi se da je jako važno obraditi temu koliko to potrošačko društvo utječe na nas, na odnose među djecom, koliko se to ostvari isforsirano zbog društva radi o must have generaciji, jel, koja mora imati najbolje marke mobitela, najbolje tenisice, inače nadrapaju u školi, ma to ide od vrtića pa sve do starije dobi, jel, znamo o čemu je riječ. Što mislite da je mlade onda zainteresiralo toj knjizi? Koji neki detalji onako, šta sam u povratne informacije rekli, gdje im je bilo ono, gdje su baš pronašli to što problem imaju svaki dan? Ja sam sa plasmanom svojih svih knjiga jako zadovoljna jer se brzo rasprodaju. Evo, Izgubljenu u ormaru, čim se pojavila, je bila u samom vrhu čitanosti knjiga, sa knjigama kao što su Igre gladi, Adrian Mol, prema kojima su snimljeni filmovi, i to su stvarno knjige u koje je uložen velik novac. Mislim da je pogođena tema i ono što ja nastojim da djeci i mladima ne dociram, da ih ne gnjavim, da nastojim na zanimljiv način otvoriti jedan problem, jednu pametnu temu. Nastojim pisati sad i nekako brže i napetije jer im pažnja malo pada zbog interneta, fejsa i drugih konkurencija knjige. I svaku knjigu nastojim napisati na neki osobit način, pa ova knjiga nastala tako da je napisana kao kad recimo gledamo film, napeti uzbudljivi film, i on se stalno prekida reklamama o najboljem omekšivaču, o najboljoj tarifi, o najboljem nečemu. I tako da je ova knjiga isprekidana karikiranim reklamama koje su u Rimi, i ta sudbina te djevojke Mirne, mislim da je zanimljiva kako djevojkama prije svega, tako i mladićima, djeci isto tako, naprosto zato jer nije na dosadan, nego je na jedan vrlo suvremen način obrađena. Kolika je naklada bila? Naklada je bila 2000 primjeraka.